U organizaciji mladih i obitelji Župe Svetog Ilara na Cvjetnicu popodne Umljinima je održan humanitarni događaj Imaj srce za druge. Okupio je brojne, a ponajviše one najmlađe župljane. Uz humanitarni dio događaja, na kojem su prodajom uskrsnih ukrasa, kolača i pinica prikupljena sredstva namijenjena potrebitim obiteljima Župe Svetog Ilara, djeca su mogla uživati i na radionicama ukrasa, kao i brojnim igrama. Uz utrke u vrećama, nošenje jaja u žlicama, razbijanje pinjata i zajednički ples, dječja festa Krozmine potrajala je cijelo popodne. Događaj su svojim nastupom uveličali i članovi KUD-a Marko Marojica, a za kraj, naravno, organizirana je i velika potraga za čokoladnim jajima. Organizirali smo ovu akciju evo za kao pomoć najpotrebnijim obiteljima, ali i za našu djecu, za djecu Župe. Evo, u Župi se ništa ne događa, evo, mi smo odlučili to promijeniti. Mi obitelji mladi Župe Svetog Ilora, evo, organizirali smo igre, kreativne radionice, prodaju pinjica, kolača, imali smo puno donatora koji su nam pomogli, bez njih to ne bi uspjelo ništa. I evo, sav prihod će ići za potrebite obitelji naše Župe. O uspjehu same akcije svakako govori i impozantna brojka o preko 8000 prikupljenih kuna, čime su župljani pokazali da zaista imaju srce za druge. Evo, ja bih volio i pohvaliti i zahvaliti svima oni koji su danas organizirali ovu našu akciju, karitativnu akciju Ima srce za druge. To je već naša druga akcija i volio bi da to pređe jednu tradiciju. Dakle, naši mladi i obitelji su doista pokazali i znanje, umijeće i volju za jedno nešto izvanredno. Ovako, mene oduševilo ovdje okupljene djece, mladi zajedno sa roditeljima, ovako lijepo poslije podne, nešto koje bude i češće malo.